Navodnjanštini je preko 2000 kažuna i u zadnjih ih je 8 godina od kada traje akcija obnovljeno 200-tinjak. Uz program Revitas obnovljen je dio suhozida i uređene biciklističke staze. Ušli smo i u drugoj fazi, znači, projekta Revitas, kojim ćemo obnoviti jedan infopunkt ovdje u Vodnjanu, gdje ćemo upravo prezentirati tu suhozidnu gradnju i kažune. U partnerstvu s Istarskom razvojnom agencijom, europskim će se novcem financirati stručna predavanja o značaju istarskog kamena u graditeljstvu. Kako s njime graditi kažune može se svakog proljeća naučiti i na radionicama u vodnjanskoj akciji Moj kažun, la mia casita. Akcija kreće 9. svibnja i traje sve do 24. svibnja. Kao i tradicija, održava se petkom i subotom. Radionice se otvaraju u 9 sati i traju svaki dan do 19 sati. Na radionicama pod stručnim vodstvom graditelja u Parku Kažuna na ulasku u Vodnjan i ove će godine moći sudjelovati svi zainteresirani koji se prijave. Ove godine ne gradimo kažune, već ćemo ograditi park kažune i na taj način zatvoriti drugu fazu izgradnje tog parka. Postavit će se informativna ploča, a dodatna će atrakcija za posjetitelje i djecu biti turistički vlakić koji će besplatno obilaziti staze kažuna. Oko Vodnjana je više od 120 km i biciklističkih staza. Prolaze također između kažuna i suhozida, pa će se i ove godine u subotu 24. svibnja njima voziti sudionici biciklijade. Start je iz Istarske ulice u 17 sati. Napravit ćemo neki 20 km, za one koji su u boljoj formi bit će tu jedna duža ruta od 30 km, a imamo i pripremljenu dječju rutu ukoliko bude bilo, znači, djece, jedna kratka, znači nekih 5 km. Nema posebnih prijava, pa će se moći uključiti svi koji biciklima i opremom dođu na start.